I ono što sam vam rekla, ne treba ti druga ljubav da bi, druga osoba da bi osjećao ljubav. Okay? Znači, ljubav je samo tvoja. I ako želiš je usmjeriti prema nečem, možeš apsolutno da pače prema ljubimcima, prema poslu, prema hobiju, prema šta god hoćeš, muzici, izlascima, di god hoćeš usmjeriti tu svoju ljubav ako baš treba. Ali nemoj gledat kako da dobiješ ljubav izvana. To je tvoja osobna stvar.